Samo odgovornim ponašanjem pojedinca moguće je bezbjedno putovati, obilaziti i posjećivati turističke destinacije. Upravo se na to i skreće pažnja novom kampanjom Uživaj u Srpskoj, koja je pokrenuta sa namjerom oživljavanja turizma kao privredne grane, koja je najviše pogođena pandemijom. Može poslodavac bilo koji uticati i praviti sve mjere iz instituta koje su propisane, ali i dalje, ako nije sam pojedinac odgovoran i ako se on ne pridržava pravila koje su, kako zove, zbog opšteg zdravlja, ako on ne uvažava, ne možemo ni mi odgovoriti tome. Šta je poenta? Poenta je da ne želimo da krene opet zaraza ili pandemija iz turizma, iz trgovine, iz hotela ili iz restorana. Znači, dizanje sopstvene odgovornosti, odnosno svoje savjesti, kako se ponašati ako konzumirate hotel, restoran ili bilo kakvu turističku destinaciju. Kampanja je rezultat saradnje Ministarstva trgovine i turizma i udruženja Horeka. Ovo udruženje formirano je nakon pojave virusa korona, a u cilju zaštite interesa i stvaranja povoljnijeg poslovnog ambijenta u uslužnoj djelatnosti prodaje hrane, pića i smještaja. Danas smo ovdje da zajednički obilježimo ovaj dan, prije svega promocijom naše kampanje Uživaj u Srpskoj, i želimo na taj način prije svega da promovišemo Republiku Srpsku kao jednu sigurnu destinaciju u koju će turisti iz raznih regiona moći doći, osjećati se sigurnim i provesti svoj odmor ili poslovni dolazak u zavisnosti od toga zbog čega je ovdje na siguran način. Nakon izbijanja pandemije virusa korona do izražaja su došla ruralna područja, dok se smanjen broj noćenja najviše odrazio na popunjenost smještajnih kapaciteta na gradskom području. Osim kampanje, stanje u turističkom sektoru pokušalo se poboljšati i izdavanjem turističkih vaučera.